Hvala Andreji. Da rezimiramo. Hrvatsko zdravstvo ima liječnike na svjetskoj razini, ali se njime katastrofalno upravlja. Prvo i osnovno, promijeniti način upravljanja. Drugo, uvesti preventivne programe kao što su postojali, ako je primjerice HDZ Most vlada ukinula 2016. odmah kada je preuzela upravljanje, i nakon toga uvesti programe za smanjivanje lista čekanja, poput programa Plus, koji je drastično smanjio liste čekanja u 2015. godini, i programe koji odmah nakon otkrivanja bolesti osiguravaju njihovo liječenje, kao što je bio program 72 sata, kojeg je također HDZ ukinuo. 2015. smanjivani su dugovi, skraćivane su liste čekanja, a sve sa daleko manjim sredstvima nego što ih zdravstvo na raspolaganju ima danas. A zašto to danas ne funkcionira? Zato što HDZ-u očito nije u interesu kvalitetno i dostupno javno zdravstvo, nego dobro financirane privatne zdravstvene institucije. Hvala vam, ako imate pitanja, tu smo.